Razmatranje za najmlađi. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. I svi zajedno ćemo moliti: Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Gledaj, mi smo već živjeli Uskrs. Prije nekoliko dana smo slavili Uskrs. I to smo razmatrali, to znači da Isus je uskrsnuo i Isus je živ. Isus je također sada za nas primjer. Ako ja hoću znati kako moram biti dobar, ono što moram je gledati Isusa, vidjeti ono što radi i ja raditi isto. Sada još smo doma i moramo biti strpljivi, ali isto vrijeme i dalje moramo pokušati raditi puno dok smo radozni, dok mislimo na druge. Danas ja bih rekao da možemo konkretizirati nešto jako lijepo. I to je uvijek biti zahvalni. Kad netko mi daje nešto, uvijek reći puno hvala. Kad netko me pomaže na nešto, puno hvala. Uvijek reći hvala. I kad ja zamolim nešto, uvijek prije reći molim, može malo kruha, ne znam, ne. I kad mi daju, puno hvala. Uvijek reći molim, uvijek reći hvala. I kad možda radim nešto što nije u redu, jer ne znam, sam vikao i sam trčao kad ne treba, ili moram znati reći ispričavam se, žao mi je. Znaš tko to kaže? Papa, kako se zove papa? Franjo. Papa Franjo nam kaže, ako mi naučimo reći molim, hvala, ispričavam se, bit će jako dobro i ovako ćemo živjeti kako Isus nama pokazuje. I ćemo biti radozni. Onda ajmo to pamtiti. Hvala, molim, žao mi je, ispričavam se. I ako to pokušamo, sigurno da doma će biti super. I ako još ne možemo ići dalje, ne možemo izaći, ćemo znati imati strpljenje i vidit ćeš kako će biti jako dobro. Druga stvar koju mislim da može biti dobro danas podsjetiti je da ono što imamo, neke igre ili neko jelo ili bilo što imamo, uvijek moramo imati želju da to podijelimo s drugima. Ne može biti da to je samo za mene. Ima neki kolač i ja hoću najbolji komad. Ili ima neka igračka i to za mene. Ne, moramo znati reći, hoćeš li ti? Ne, možda brat, sestra su tamo i također i oni hoće, ili neki prijatelj. Onda znaš da mi smo radozni više kad dajemo nego kad dobijemo. To je super, razmišljaj to. Mi kad dijelimo ono što imamo, smo radozni nego kad primimo. Onda dijeliti sve s drugima.
I to znači također, i ovako završimo danas, moramo znati, pazi na to što sada kažem, moramo znati biti radozni kad drugi primi nešto bolje nego mi. Ne znam, neka mi je tu i primila je bolje komad kolača. Što radim? Da li se naljutim ili da li sam radostan? Onda mi moramo biti radozni, jer kad mislimo na druge, možemo biti jako radozni. I to je ono što Isus nama je naučio. Onda, hvala, molim, ispričavam se, to su riječi koje Papa kaže da moramo koristiti više. I poslije podijeliti naše stvari i biti radozni kad drugi prime bolje nego mi. Može tako? Hrabro, vidit ćeš, ako pokušamo to će biti dobro. I poslije ne zaboravi ono što smo rekli do sada. Biti poslušan, biti dobro raspoložen, uvijek radostan i ne zaboraviti moliti svaki dan. Može. Mi završimo sada moleći: Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Hvaljen Isus i Marija.